Najvjerojatnije si čuo za 10 zapovjedi u Bibliji. Ono što općenito smatramo dobrim savjetima. Ne počini ubojstvo, ne ukradi, poštuj svoje roditelje i tako dalje. A to je samo prvih 10. Zapravo je 613 zapovjedi dano starom Izraelu u prvih 5 knjiga Biblije. Na hebrejskom se one zovu Tora. Riječ Tora se na hrvatski najčešće prevodi kao zakon, baš zato što sadrži sve te zakone. I dok čitaš te zakone, pitaš se, trebam li ja izvršavati neke od njih? Sve njih. Mislim, što je uopće svrha zakona? Takav prijevod je pomalo zbunjujući, jer iako Tora sadrži razne zakone u sebi, ona je u osnovi priča o tome kako Bog stvara novu vrstu ljudi, koji bi uistinu bili sposobni voljeti Boga i druge ljude. Kad je Isus poučavao o Tori, rekao je da je on došao ispuniti tu priču. Ispričaj mi onda tu priču da vidim što se to dogodilo. Priča počinje s Bogom, koji stvara čovječanstvo koje se buni i Bog odabire Abrahama kako bi blagoslovio sve narode kroz njegovu obitelj. Oni završe u egipatskom ropstvu, nakon čega dolazi Bog i spašava ih. Zatim na brdu Sinaj Bog sklapa savez s njima, nešto poput sporazuma. I svi zakoni koje Mojsije daje Izraelu su uvjeti toga sporazuma. Oni su slični Ustavu. Neki od zakona se odnose na obrede i običaje koji izdvajaju Izrael od ostalih naroda. Ostali zakoni tiču se društvenog prava i moralnosti, a Izrael bi trebao, sljedeći te zakone, pokazati ostalim narodima kakav je Bog. Dobro. Znači, ostatak Tore je cjelovit popis zakona koje Mojsije daje Izraelu. Ne, ostatak Tore je samo nastavak priče. Čak 613 zapovjedi samo su dio tog izvornog ustava, a i one same su ponekad raščlanjene i postavljene na strateška mjesta u priči. Sada obrati pažnju jer ćeš vidjeti jasan uzorak. Mojsije daje Izraelu prve zakone. Ne klanjaj se drugim bogovima i ne pravi idole. A nakon toga slijedi priča o tome kako Izrael krši upravo te zakone. Da, klanjali su se zlatnom teletu. Zatim Mojsije daje još zakona, pa slijede priče o pobuni. Još zakona, opet pobuna. Još zakona i opet pobuna. I sada već vidiš smisao svega toga. Znači, bez obzira na količinu zakona, oni će jednostavno i dalje biti buntovni. U zaključku priče koju vidimo u Tori, Mojsije se u završnom govoru obraća Izraelu, koji se sprema ući u svoju novu domovinu i kaže im: ljudi, znam da nećete slijediti sve Božje zakone. Već ste mi dokazali da zato niste sposobni. I kaže da su im srca tvrda i da će im, ako ikada žele uistinu slijediti Božji zakon, za to trebati nova, promijenjena srca. I bio je u pravu. Priča nastavlja s totalnim neuspjehom Izraela. Ulaze u obećanu zemlju i krše sve zakone. Tako je. Sljedeća zbirka knjiga u židovskoj tradiciji je 15 knjiga proroka i njihov osvrt na ovu priču. Na primjer, Ezekijel je rekao da će, ako Izrael ikada misli biti poslušan zakonu, duhom Božjim, njihova srca morati biti promijenjena iz tvrdih u meka srca. Jeremija je rekao da poslušnost zapovjedima tada neće doživljavati kao dužnost, jer će im one biti zapisane duboko u srcima. A Izaija kaže da će budući vođa, Izraelov Mesija, voditi sve ljude ka poslušnosti zakonu. U izraelskoj se tradiciji ova skupina knjiga naziva proroci. Čak i povijesne knjige, zato što nastavljaju priču ispričanu iz perspektive proroka. Dobro, znači imamo zakon i proroke koji nam zajedno pričaju jednu povezanu priču o Božjoj želji da blagoslovi cijeli svijet kroz jedan narod, Izrael, za koji se ispostavilo da treba novo srce. Da, a Isus je sebe vidio kao onoga koji nastavlja tu priču. On je u skladu sa zakonom i prorocima naučavao da iz ljudskoga srca izviru najružniji dijelovi ljudske prirode. To je kao da su naša srca automatski postavljena da se protive Božjem zakonu. Ali je Isus isto tako rekao da je on došao riješiti taj problem. Po njegovim riječima došao je ispuniti zakon. Ispuniti zakon? Što time želi reći? Pa najprije je rekao da se zahtjevi svih zakona u Tori mogu ispuniti jednom, kako ju je nazvao, velikom zapovjedi. Da ljubimo Boga i da ljubimo druge ljude. To izgleda prilično jednostavno. Mislim, svi želimo voljeti. Pa mi mislimo da želimo voljeti. No Isus je pokazao kako je ljubav puno zahtjevnija nego što mi to mislimo. On citira zakon i kaže: ne počini ubojstvo. I govori da ne ubiti nekog drugog je, naravno, dobra stvar. No zatim nadodaje da kada se prema nekome odnosite bez poštovanja ili kada gajite odbojnost prema nekome, vi kršite Božji moralni ideal, zato što se ne odnosite prema nekoj osobi s ljubavlju. Isus kaže da istinska ljubav dopire čak i do neprijatelja.
Iako ova zapovjed izgleda kao vrlo jednostavna, Isus nam ukazuje da naša srca trenutno nisu opremljena, čak ni za poslušnost ovoj osnovnoj Božoj zapovjedi, da ljubimo druge ljude. To mi zvuči onako malo obeshrabrujuće. Da, ali ono u čemu Izrael nije uspio, Isus je ostvario. Kao izraelski Mesija, u potpunosti je ljubio Boga i druge ljude i time pokazao svim narodima kakav Bog uistinu jest. Učinio je to kroz djela suosjećanja i milosti i u konačnici time što je ljubio neprijatelje sve do smrti. A nakon uskrsnuća rekao je svojim učenicima da će poslati Božjega duha kako bi promijenio njihova srca, tako da ga mogu slijediti i ispuniti svrhu zakona, ljubiti Boga i ljubiti svoje bližnje. I time se ispunjava priča o zakonu i prorocima. Ili, kako bi apostol Pavao rekao, onaj koji ljubi ispunjava sav zakon.